dali jedno duže vrijeme na svima nama. Na poseban način moli ovdje nad vama prisutnim bolesnima, a nakon toga Gospa kaže: draga djeco, danas na poseban način želim vas pozvati kroz ovo vrijeme milosti koje dolazi. Odazovite se mojim porukama i počnite živjeti moje poruke. Kroz ove godine koliko sam s vama, moj mi je sin dopustio da ovoliko ostajem s vama, jer vam želim govoriti, jer vam želim voditi k njemu. Zato se čvrsto odlučite, živite ono što vam dajem, da vam mogla davati nove poruke i voditi vas prema svetosti. Zato neka danas vaša odluka bude da živjeti. Majka moli za sve vas i uvijek zagovara kod svoga sina za sve vas. Hvala vam, draga djeco, i danas što ste se odazvali mome pozivu.